Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik. Ministarstvo poljoprivrede u Vukovaru započelo seriju predstavljanja nacrta strategije hrvatske poljoprivrede i strateškog razvoja akvakulture. Njime definirano sljedećih 10 godina hrvatske poljoprivredne politike. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković nazočila svečanom puštanju u pogon sustava navodnjavanja Plato Cerna. Za spajanje na sustav navodnjavanja interes iskazalo 17 budućih korisnika. U općini Andrijaševci je održana završna konferencija projekta kojim je zaposleno 20 pripadnica ranjivih skupina. Njihovim radom poboljšana kvaliteta života 80 starijih i nemoćnih osoba. Ministarstvo poljoprivrede započelo je seriju predstavljanja nacrta strategije hrvatske poljoprivrede i strateškog razvoja akvakulture do 2030. godine. Riječ je o dokumentu koji definira hrvatske poljoprivredne politike za desetogodišnje razdoblje, u okviru kojega su navedene aktivnosti koje će doprinijeti ostvarenju ciljeva. Strategijom se uvažavaju specifične potrebe hrvatskih poljoprivrednika, ali je istovremeno uklopljena u širi europski kontekst koji određuju zajednička poljoprivredna politika Europske unije, nedavno objavljeni Europski zeleni plan, strategija od polja do stola te strategija bioraznolikosti Europske unije. Serija predstavljanja nacrta strategije započela je u Vukovaru, a njemu je nazočila resorna ministrica Marija Vučković. U izradu nacrta strategije hrvatske poljoprivrede za desetogodišnje razdoblje krenulo se još u listopadu 2018. godine. Prvi korak bio je dubinska analiza sektora. Stručnjaci Svjetske banke bili su uključeni u izradu dokumenta kojeg Hrvatska nije imala od 2002. godine. Strategija planira intervencije koje su potrebne za ostvarivanje ciljeva. Ona odgovara ne na pitanje samo što, nego odgovara na pitanje kako. A kako i što u ratarstvu, stočarstvu, pčelarstvu, akvakulturi i drugim granama hrvatske poljoprivrede u narednom desetogodišnjem razdoblju? Što se tiče ratarstva, mi ćemo doista ovu vrijednu, važnu poljoprivrednu granu u Hrvatskoj nastojati bolje povezati s prerađivačkom industrijom, što je nedostajalo do sada, pod jedan, i pod dva, naravno, sa sektorom stočarstva, čemu će prethoditi i naravno konačno rješavanje pitanja osnovnog poljoprivrednog resursa, a to je zemljište. Cilj je također, rekla je ministrica Vučković na predstavljanju strategije u Vukovaru, do 2030. godine povećati tov domaćih svinja za 35, a govedarstva pak za 20%. Sve navedeno neće se moći ostvariti bez povećanja produktivnosti. Osobito treba biti produktivan u financiranju projekata iz programa ruralnog razvoja. U okviru programa ruralnog razvoja do sada ugovoreno projekat u vrijednosti od 13 milijardi kuna, od čega je više od 8 milijardi isplaćeno, isplate su nam premašile 55%, što ovaj program čini, evo, može se reći po toj brojci, možda i najefikasniji. Kroz više od 300 projekata za osnivanje malih OPG-ova, više od 180 projekata namijenjenih mladim poljoprivrednicima te projektima zbrinjavanja stajskog gnojiva, obnovljivih izvora energije, ulaganjima u projekte navodnjavanja i druge, u Vukovarsko-srijemsku županiju ubrizgano je 2 milijarde i 700 milijuna kuna. Radimo je u agrocentar naš, centar za već od malih proizvođača OPG-ova, pomoći u proizvodnji, s fakultetom, sa školama, sa našim institucijama i proizvođači i od proizvodnje do kvalitetne proizvodnje sa dodanom vrijednosti. Obiteljska poljoprivredna gospodarstva kao organizacijski oblik i dalje su strateška odrednica razvoja hrvatske poljoprivrede koja trebaju jačati. Jedna je od mjera učinkovitija i pravednija raspodjela izravnih plaćanja. Kapitalne potpore, nove tehnologije svima, nagrada za primjene nadstandarda svima, ali potpore dohotku trebaju malo i više ići malima i osjetljivima, a koji su uistinu poljoprivrednici. Predstavljanju nacrta poljoprivredne strategije nazočili su poljoprivrednici i predstavnici jedinica lokalnih samouprava. Iduće predstavljanje nacrta ovoga tjedna bit će u Metkoviću i Splitu te brojnim drugim gradovima Hrvatske. Nakon predstavljanja nacrta strategije hrvatske poljoprivrede i akvakulture, ministrica poljoprivrede nazočila i svečanom puštanju u pogon sustava navodnjavanja Plato Cerna, koji je dio projekta navodnjavanja Vukovarsko-srijemske županije ukupne vrijednosti 205 milijuna kuna.
Blato Cerna i Sopot Vinkovci projekti su vrijednosti 71 milijun kuna, te su financirani iz programa ruralnog razvoja. Pokrivaju područje od 1200 hektara, a za spajanje na sustav navodnjavanja samo u Cerni interes je iskazalo 17 budućih korisnika. Cilj ovih projekata omogućiti je svakome korisniku dovoljnu količinu vode za navodnjavanje i to pod određenim tlakom, kako bi mogao svaki od njih koristiti sustav na svojoj parceli. Osiguranje dostatnih količina vode za navodnjavanje preduvjet je unapređenja poljoprivredne proizvodnje i preorijentacije iz tradicionalnog i dominantno suhog ratarenja u dohodovniju poljoprivrednu proizvodnju. Ono što je posebno dobro je tu imamo praktično već preko 80% površina dogovoreno za korištenje od strane poljoprivrednika. To je taj cilj krajnji kojem težimo. Projekt ne završava samo kad smo izgradili javnu infrastrukturu, nego kada se ona doista koristi kako bi povećala prinose u poljoprivredi i zaštitila, pa koristila i našem tlu u skladu sa strategijom. U Velikoj vijećnici općine Andrijaševci održana je završna konferencija projekta Budi aktivna. Projekt je zaposlio 20 nezaposlenih žena. Pripadnice ranjivih skupina prijavljenih u evidenciju nezaposlenih Hrvatskog zavoda za zapošljavanje na razdoblje od 24 mjeseca. Svojim radom i aktivnostima do jučer nezaposlene žene poboljšale su kvalitetu života 80 starijih i nemoćnih osoba. Projekt Budi aktivna u općini Andrijaševci odobren je iz Europskog socijalnog fonda u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020. 20 žena osnažilo je i unaprijedilo svoj radni potencijal kroz zapošljavanje u svrhu potpore i podrške starim osobama i osobama u nepovoljnom položaju. Jedna od njih je Jana Marija, koja je stekla vrijedno iskustvo koje će, kako i sama kaže, zasigurno utjecati na njeno veće samopouzdanje, osjećaj korisnosti i bolju motivaciju za traženje posla. Ovaj projekt za mene je stvarno bio kao dar s neba. Ja sam uspjela dobiti radno mjesto, posao, kvalitetu svoje obitelji, da imaju neke prihode i pomoć starijima kojima je stvarno to potrebno. Pomoć starijima su zasigurno i pružile i to u svojoj lokalnoj zajednici u vidu dostave namirnica, pripreme obroka, održavanju čistoće stambenog prostora, pomoći pri oblačenju i slačenju, brizi o higijeni, pomoći u posredovanju i ostvarivanju raznih prava, a svaka zaposlena žena pružala je potporu i podršku za 4 krajnja korisnika. Neki su čak sa svojim radnim iskustvom došli zapravo, odnosno ostvarili i pravo na zasluženu mirovinu. I tome se isto veselimo i smatramo zapravo stvarno da projekt zaista ima veliku dobrobit i korist u biti za našu općinu. A koliku dobrobit projekt Budi aktivna ima za općinu Andrijaševci, prepoznao je i sam načelnik. Nadamo se i dalje uspješnim projektima, pa i na ovom planu u angažiranju žena nezaposlenih srednje i treće životne dobi. Ja se nadam da ćemo biti u tome i uspješniji nego do sada. Imali smo već nekoliko druženja, sastanaka, evo ova završna konferencija. Smatram da su svi korisnici zadovoljni, odnosno takve su informacije, kao i svi zaposleni preko ovog projekta. A posebno je zadovoljno 10 nezaposlenih žena u projektu, jer je od 20 žena, njih 10, pohađalo program osposobljavanja po vlastitom izboru u cilju povećanja svoje zapošljivosti nakon završetka projekta. Ja sam za njegovatelja, stari i nemoćni, i želim to nastaviti dalje. Od 10 žena, 6 žena je završilo biti program za njegovateljicu starijih nemoćnih osoba, jedna za komercijalistu, 2 su čak položile vozački ispit i jedna za pomoćnika u nastavi. Cilj projekta Budi aktivna, smanjivanje nezaposlenosti i rizika od siromaštva zapošljavanjem žena, pripadnica ranjivih skupina u općini Andrijaševci, te povećanje socijalne uključenosti i kvalitete života krajnjih korisnika, odnosno pripadnika ranjivih skupina, i to na obostranu korist i zadovoljstvo. Vukovarsko-srijemska županija već 3. godinu provodi projekte i niz aktivnosti nastalih u okviru Nacionalnog programa razvoja cikloturizma na kontinentu. Ove godine županija nastavila s nizom aktivnosti vezanih za podizanje kvalitete boravka cikloturista na ovom prostoru.
Tim povodom održana je medijska konferencija na Vučedolu na kojoj su predstavljeni planovi projekta u okviru razvoja cikloturizma, a sve u cilju daljnjeg razvoja kontinentalnog turizma na području Vukovarsko-srijemske županije. Cikloturizam je relativno nova grana turizma, no definitivno brzo rastuća na području Vukovarsko-srijemske županije, istaknuto je na medijskoj konferenciji na Vučedolu. Programom razvoja cikloturizma na kontinentu u suradnji sa Ministarstvom turizma Republike Hrvatske, Vukovarsko-srijemska županija posljednje 3 godine provodi različite aktivnosti za poboljšanje uvjeta boravka cikloturista na ovom području. U prošloj godini odradili smo nekoliko stvari, to je 5 biciklističkih stanica, jedan vidikovac koji se nalazi u Šarengradu, 3 biciklistička krasna odmorišta, jedno je u šumi Šumanovci, jedno je u gradu Vukovaru i jedno je u gradu Iloku. U provedbu je ovog projekta, kako kažu, u 2019. godini utrošeno približno 490 tisuća kuna, od kojih je 60% bespovratnih sredstava Ministarstva turizma, a preostali iznos financirala je Vukovarsko-srijemska županija. Ovom prigodom predstavljena je novo uređena ruta Put Vinograd prema Iloku, takozvana off-road ruta. Prolazi kraj našeg muzeja Vučedolske kulture i dolazi nam sve do Šarengrada. Cijela ruta je kroz prirodu, kroz vinograde, kroz naše OPG i evo kraj našeg muzeja gdje možete i turisti i nadamo se da će onda i poželjeti i doći u ovaj naš prekrasan muzej. Naglašavaju kako su pored ove biciklističke označili elaborat rutu koja je također pješačka te konjička, a nalazi se na području Celferije. A kako bi se turisti imali gdje okrijepiti u suradnji sa konjičkim klubom Eohipus, postavljen je pokretni ugostiteljski objekt Horse Box iz Vinkovaca. Nije ovo samo cikloturizam, ovo je i konjički turizam iz razloga što se, evo, hvala Bogu, kod nas krenulo i sa tim konjičkim rutama. To je zapravo fantastična stvar gdje mi možemo biti destinacija, odnosno nekako stajalište gdje se da li cikloturist ili nekakav turist na konjima može doći, odmoriti, popiti piće i nastaviti dalje svoj put. Osim toga, iz Vukovarsko-srijemske županije ističu kako je povezivanje Županje, Vinkovaca, Vukovara i Iloka biciklističkim stazama iznimno važno za razvoj turizma u ovom kraju. Cikloturizam je jedan od značajnijih kamenčićnjeg kamena u razvoju našeg turizma. Prema tome, potencijal je veliki, snažan. Naglašavaju kako koristeći EU fondove planiraju izgraditi kvalitetnu infrastrukturu i staze potrebne za što razvijeniji kontinentalni turizam na području Vukovarsko-srijemske županije koji će nastaviti privlačiti turiste iz cijelog svijeta kao i do sada. Rastimo zajedno. Program rane intervencije ciljane i indicirane podrške roditeljstvu provodi se od listopada 2019. godine u cijeloj Hrvatskoj. Danas je u okviru programa Rastimo zajedno održan i festival igranja s raznim aktivnostima za najmlađe. I to u vinkovačkim dječjim vrtićima Budućnost i Lenije. Modelarske radionice od domaćeg plastelina ili tjestelina, eko radionica, bojanje, crtanje, skakanje u vreći, pa sve do pravljenja voćnih ražnjića i nezaobilaznog plesa i smijeha. Sve se to danas moglo vidjeti u dječjem vrtiću u Budućnost. Pa bak! Šta vi to radite? Ja bojam bananu i sad ću je lijepo bojati i jako sam sretna što sam vani, što su ovake lijepe aktivnosti i što nas je, i što smo svi sretni. Pa jeste svi sretni onda ovdje sa stolom? Da. A sretni su bili mališani i na eko radionici gdje su sadili cvijeće i povrće u povišenim gredicama. Naime, dječji vrtić Budućnost, zahvaljujući odgojiteljicama koje su ekološki osviještene, glasi kao eko vrtić. Stoga malim vrtićarcima vrtlarenje prije radionice i nije bila nepoznanica. Bog, Žana! Bog! Što ti to sada tu radiš? Sadim ropštić. I šta to imaš u rukama? Lopatić. Je ti super to što imate vrt u vrtiću? Da. Djeca se zabavljaju jer ovaj vrtić već glasi kao eko vrtić i mi već tu godinama radimo i sadimo, tako da oni već to sve znaju, njima je samo ovo nadopuna onoga znanja koje su dosta stekli.
A osim nadopune već postojećeg znanja, mališani su na festivalu igranja naučili i nešto novo. Jel vi to radite ražniče za roštilj? Da! Jel to neki voćni roštilj onda? Da! Zdravi roštilj? Da! Jel to voće iz vašeg vrta? Da! Da! I banane su iz vašeg vrta? Da! Odlično, onda ću morati jedan probati. Recite vi meni, kako se vi danas osjećate? Dobro. Jel vam super ovako što ste vani, što se igrate? Da. Tebi je dan odličan. Meni je najbolji dan. Ali nije budućnost jedini vrtić gdje je bilo zabave, kreative i smijeha. U objektu Lenije smo omogućili djeci da kroz razne sportske aktivnosti uživaju u današnjem danu, a u objektu budućnost evo, pokušali smo približiti kroz razne potucene i kreativne centre djeci kako na održiv i ekološki način mogu živjeti u današnje vrijeme. Za kraj možemo još samo reći kako su ovakvi programi zasigurno pokazatelji jednog lijepog života za mališane koji pohađaju vinkovačke gradske vrtiće, jer činjenica je da se kroz igru najbolje i uči. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja dnevnika. Slijedi podsjetnik na najvažnije vijesti dana. Ministarstvo poljoprivrede u Vukovaru započelo seriju predstavljanja nacrta strategije hrvatske poljoprivrede i strateškog razvoja akvakulture. Njime je definirano sljedećih 10 godina hrvatske poljoprivredne politike. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković nazočila svečanom puštanju u pogon sustava navodnjavanja Plato Cerna. Za spajanje na sustav navodnjavanja interes iskazalo 17 budućih korisnika. U općini Andrijaševci održana završna konferencija projekta kojim je zaposleno 20 pripadnica ranjivih skupina. Njihovim radom poboljšana kvaliteta života 80 starijih i nemoćnih osoba. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.